Skladište INA na Bjelišu u Slavonskom Brodu, nekada centar izbjegličke krize, danas izgleda ovako. Visoko raslinje, trava, gotovo nevjerojatno da je kroz isto prošlo više od 300.000 migranata. Nakon što je prije gotovo pola godine zatvoren prihvatno-tranzitni centar na Bjelišu, posljednjih dana sve su glasnija šuškanja da bi se ponovo mogla otvoriti balkanska ruta. I do nas dolaze takve informacije, međutim one službene informacije koje mi na dnevnoj bazi primamo i od kolega iz drugih organizacija, ali i iz drugih nacionalnih crvenih križeva poput makedonskog i srpskog, mi zaista u ovom trenutku ne raspolažemo s takvim informacijama da će do novog izbjegličkog vala doći, kao što smo to svjedočili krajem prošle i početkom ove godine. No mještani Tovanika, koji su tijekom prošlogodišnje izbjegličke krize bili prvi na udaru, prema pisanju medija, sve češće viđaju migrante koji prelaze granicu. Strašno je i što oni doživljavaju, a i mi zajedno sa njima. Ljudi moraju negdje proći. Iako nam je danas bila telefonski nedostupna, načelnica općine Tovanik izjavila je za Večernji list da je za sad sve mirno, ali da je primjetno više policije na terenu. Iz Hrvatskog crvenog križa kažu svakako su u stanju pripravnosti. Što se tiče Hrvatskog crvenog križa, mi jesmo u stanju pripravnosti. Vidimo da ilegalno ljudi prelaze granicu, ali te su brojke ipak puno, puno manje i nisu zabrinjavajuće u smislu da će dovesti do hitnog dizanja svih žurnih službi i humanitarnih organizacija u ono najviše stanje pripravnosti. I tehnički ministar unutarnjih poslova Vlaho Orepić iznova ponavlja da je stanje oko Hrvatske granice stabilno, barem za sada. Ali je činjenica da smo i mi nekad bili izbjeglice i da bi svi skupa trebali imati više razumijevanja za te izbjegličke krize, a s druge strane država mora iznaći model kako zaštiti naše interese u svemu tome.